Postupak izdavanja City karda krenuo je u novu fazu. Nakon osnovnoškolaca, srednjoškolaca, studenata i umirovljenika iznad 65 godina, na red su došli radnici, umirovljenici ispod 65 godina, nezaposleni te svi oni koji su u socijalnom programu grada Rijeke. Budući da je početak mjeseca, mnogi koji već imaju gradsku karticu na prodajnim mjestima autotroleja produljuju mjesečno pravo korištenja. Zbog toga su se na Jelešićevu trgu ponovno stvorile gužve. Još ako se tome pridoda kompjuterski sustav koji stvara probleme, nezadovoljstvo je razumljivo. Pa nisam zadovoljna jer mislim da su to uredili, ali da nisu napravili jer jako puno nas ima, jako puno treba rješavati karata. A ljudi, evo vidite kako vani stoje. Svako ima svoj posao, vrijeme je novac, a mi ovdje stojimo i to uvijek je tako. Kao i svaki novi sustav, tako i ovaj stvara probleme. Svi se moraju naviknuti. Najteže to, čini se, za rukom polazi umirovljenicima. Pametno, samo da se napravi penzionerima nešto da oni ne dolaze tu, da ne smetaju. Godišnji, oni me jako nerviraju. I u autobusu i tu. Uvijek im se nekamo žuri, a u biti samo pravi gužve. Zbog toga mnogi koji danas čekaju u redu za izradu Rijeka City Carda nadaju se da će zbog uvođenja internet plaćanja gužve postati prošlost. Išao od pola sata. Evo sad su počeli. Ne znam zašto i zbog čega to tako. A jedva čekam da počnu preko interneta. Stvarno. Jer ne znam, sad čulo sam navodno da već se sad može dignuti, ali onaj koji ima preko Erste banke račun, ja nemam. Tako da mi je već stvarno mi je dosta. Jedva čekam da se toga riješim. Dakle, svi oni koji izrade novu gradsku karticu i upišu pravo korištenja, na prodajna mjesta autotroleja više neće morati dolaziti, već je mjesečno pravo korištenja moći produljiti i platiti internetom. Prodaja prava korištenja internetom, što zamjenjuje kupnju mjesečnog kupona, već je počela i naišla je na dobar odaziv. Bitno je za naglasiti da je potrebno prvi put doći u jednu od poslovnica ili prodajnih mjesta autotroleja i upisati pravo i potom je moguća nadopuna prava iz mjeseca u mjesec i putem interneta. Obzirom na interes korisnika, jako je dobro prihvaćena kupovina internetom i zaista ona je znatno i ubrzala samu, znači, kupovinu, upis prava, tako da evo vjerujemo da će i u budućnosti sve više i više korisnika upravo mjesečno pravo kupovati i nadopunjavati putem interneta. U dva mjeseca je autotrolej izdao čak 40.000 gradskih kartica, pa gužva niti ne čudi. Do kraja godine, do kada bi postupak izrade kartica trebao biti dovršen, očekuje se izdavanje još 20.000 novih kartica. Naime, počela izrada kartica za radnike, umirovljenike do 65 godina, nezaposlene te korisnike socijalnih programa. Ove kategorije koje smo nabrojali, koje sad kreću sa izradom, mogu do kraja godine zamijeniti pokaznu kartu sa gradskom karticom. Znači, ako su već za studeni kupili kupon, nema potrebe da dolaze i da izrađuju i mijenjaju karticu, već će to učiniti prilikom kupovine za mjesec prosinac. Kako se ne bi stvarale gužve, iz autotroleja obavještavaju da prodajno mjesto na Jelačićevu trgu radi od 6.30 do 21.30, te da se produljenje mjesečnog korištenja može kupiti internetom, ali i na prodajnim mjestima autotroleja na Delti i u Opatiji, te u poslovnicama Erste banke na Jadranskom trgu, na Zametu i u Opatiji. Nove pak kartice, osim na Jelačićevu trgu, mogu se izraditi u 8 poslovnica Erste banke, na Jadranskom trgu i ulici Nikole Tesle, Fiumari, Zametu, Vežici, Teopatiji, Viškovu i Matuljima.